Pitanje: Da li je dozvoljeno u islamu da pokrivena žena bude otkrivena pred ženom koja nije muslimanka, nije islamske vjeroispovijesti? Pitanje znači žena sjedi u kući, ima kod nje žena koja nije muslimanski, islamske vjeroispovijesti, nije muslimanka, da li ta žena smije skinuti pred njom mahramu ili ne? velika većina mezhebskih učenjaka smatrala da žena nije njoj dozvoljeno da skine mahramu pred ženom muslimanku. Zašto kažu iz razloga što ona kada vidi jer je kosa avret, kada vidi njenu kosu avret, može o tome poslije govoriti muškarcima, svome mužu, svojim rođacima, kakve boje kosa kod te muslimanki. Tako da velik broj učenjaka je smatrao da to nije dozvoljeno. U svakom slučaju, ako bi žena znala da je to njena neka možda prijateljica, poznanica, da je od povjerenja da neće nikome govoriti o njenoj kosi, ako bi skinula mahramu, nadamo se inšala da nije griješna, a ako bi iz predostrožnosti nosila mahramu pred tom ženom, inšala neće sigurno pogriješiti.